Srdačan pozdrav cijeli gledatelji Internet televizije Prvi TV. U drugom izdanju sportskih minuta u 2017. godini naš gost je trener nogometaša Viteza Slaven Musa. Gospodine Musa, dobrodošli u studio Internet televizije Prvi TV. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim gledateljima. Evo dosta teški uvjeti za treniranje ovih dana u Hercegovini, zimski uvjeti. Odgodili su pripreme nogometaša Viteza, trebali ste krenuti već danas sa pripremama, krećete u subotu. Koliko to remeti vaš ritam treninga? Dobro, sigurno da neće poremetiti puno, zato što su ova prva dva, tri dana praktički do subote trebale da obavimo te liječničke preglede i možda jedan ili dva uvodna treninga, tako da nećemo ništa izgubiti, tako da ćemo uporedo sa treninzima odraditi te liječničke preglede. Međutim, sigurno da malo remeti taj plan i program, ne možda samo ova tri dana, nego jednostavno ta vremenska prognoza, odnosno uvjeti koji će vladati Vitezu, tako da ćemo biti primorani da tražimo neke alternativne načine treniranja u dvoranama ili u zatvorenim prostorima. Međutim, kad je u Mostaru ovako hladno i kad imaju ljudi ovdje problema u Hercegovini, onda ne treba čuti da tako bude u Znači, Bosni. svi gotovo premijer ligaši imaju iste uvjete za treniranje Pa ovim jest. danima. Jest, sigurno da imaju iste uvjete. Evo, možda neko ko ima te malo zatvorene dvorane s umjetnom travom, malo veće terene, i onda već može nešto raditi s loptom. Međutim, evo, taj prvi dio uglavnom se malo bazira više na snazi, na tom aerobnoj izdržljivosti, da igrači malo trče, međutim uvijek je bolje kad imate tu loptu. Nažalost, u ovim prvim danima radi ti uvjeta neće to biti u mogućnosti, ali Bože moj, kako svima, tako nama, pa ćemo vidjeti kako će Evo, dalje. jeste li već napravili neki plan priprema? Spomenuli ste da ćete možda doći u drugom mjesecu u Međugorje. Pa jeste, napravili smo taj preliminarni plan i program. Taj prvi mjesec, odnosno do kraja ovog mjeseca smo sigurno u Vitezu, gdje ćemo odraditi taj prvi dio priprema i onda naravno u skladu s našim mogućnostima da vidimo da dođemo ili bar na tjedan dana da odigramo dvije, tri utakmice najbliže normalno Hercegovini, pošto su ovdje bolje vremenski uvjeti, ali kažem, nismo još definirali da li će to biti Međugorje ili eventualno Čitluk ili možda čak i Makarska. Kažem, u razgovoru sa ljudima iz kluba ćemo vidjeti kakve su mogućnosti i onda ćemo se prema tome odrediti. Evo, dosta ste u dobroj situaciji kada je u pitanju borba za ostanak u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Osvojili ste 20 bodova u prvom dijelu sezone, 11 bodova više od ekipa Čelika i Olimpika koja se nalaze trenutačno u zoni ispada. Koliko ste vi zadovoljni ostvarenim u prvom dijelu sezone? Dobro, ja sam došao, kao što je poznato, evo, posle jednog određenog dijela već odigranih utakmica, zadnji Preuzeo znači. 4. listopada, ako se ne Da, varam. tako da sam pogled na tabelu pokazuje da Vitez ima ono što želi, to je da prije početka sezone bio opstanak u ligi. Međutim, ne možete se opustiti, što se kaže, zavarate, evo, ljude rade, Čelik, Olimpik, Metalegi ispod nas, tako da definitivno mi ćemo biti maksimalno ozbiljni na ovim pripremama. Ono što je dobro da nas nije napustio ni jedan igrač. Doveli smo već prvo pojačanje Elvisa Bibića, koji je čak bio bivši igrač Drinskog, tako da će nam on dosta pomoći u tom drugom dijelu. Normalno tražimo još dva, tri igrača na određenim pozicijama. Ja se nadam da ćemo to uspjeti realizirati i da ćemo biti bolji nego što smo bili prvi dio. Evo, ovih dana moglo se pročitati u novinama da će vaš nogometaš Hrvoje Barišić ići u Zrinski, da će neki igrači iz Zrinskog doći na posudbu u Vitez. Koliko je to još uvijek aktualno, s obzirom na ozljedu Barišića koji je bio jedan od ključnih igrača za vas u prvom dijelu sezone? Pa da, bili su konkretni razgovori, normalno s ljudima iz Zrinskog s kojima imamo izuzetno kvalitetnu i dobru suradnju. Zrinski će vjerojatno imati, ono što se kaže pod navodnicima, malo viška igrača koji bi nama bili sigurno od velikog značaja. Vidit ćemo kako će se tu razvijati situacija. Bio je tu uključen sigurno u razgovore i Barišić, međutim ta njegova nesretna povreda na malom nogometu ili na nekom terminu, odnosno na trčanju što on individualno radio, je prolongirala sve te dogovore. On jednostavno do 19. ne može početi trenirati, vjerojatno ljudi iz Zrinskog nemaju toliko vremena da čekaju, ali kažem, definitivno mi smo otvoreni za svaki vid suradnje, naravno igrači koji će biti prekobrojni u Zrinskom, da na nekim pozicijama nama sigurno dobro došli. Evo, spomenuli smo borbu za ostanak u Premier Ligi Bosne i Hercegovine, moramo i spomenuti borbu za sami vrh, tu je Zrinski na prvoj poziciji sa 4 boda više od Sarajeva, 6 od ekipe Željezničara, iako je ta prednost ekipe Zrinskog u pojedinim trenucima bila i 8, 11 bodova u odnosu na Sarajevo, ipak je smanjena prednost koga vidite tu kao najozbiljnije kandidate za titulu, je to Zrinski, Sarajevo, Željezničar. Pa dobro, sigurno da je Zrinski. Mislim, nemamo šta tu, sam pogled na tabelu i bodovna razlika, bez obzira što ona sada 4 boda, što je možda prije bila, u stvari nije možda, nego je sigurno bila viša. Međutim, po meni to nije bilo realno da Zrinski pobjegne 10 bodova
8-9, Sarajevo, ja mislim, jednom... 11 bodova u jednom trenutku bilo iza Zrinjskog. Bilo 11 bodova, mislim da to nije bilo realno odraz kvalitete između Zrinjskog i Sarajeva. 4-5 boda da su ljudima vjerojatno iz Zrinjskog ponudili prije početka prvenstva, na pauzi da će biti 4 boda, sigurno da bi prihvatili ogromna prednost, međutim ima se dosta igrat. Sigurno s toga ljudi u Zrinjskom svjesni, bolje oni to znaju nego što ja to znam sad sa ovoga mjesta i oni su prvi favoriti i najkvalitetnija ekipa po meni da se osvoji prvo mjesto. Željezničar i Sarajevo 4 boda iza u drugom dijelu sezone su možda i bili najbolje u formi. Najbolje su igrali, smanjali su to razliku, Željezničar se također dosta podigao u drugom dijelu, međutim vidit ćemo kako će se vi priprema, kako će se ekipe snaći, pogotovo ta prva 2-3 kola dosta teški tereni. Jeste i onda kasnije će biti direktni okršaj, jel? Direktni okršaj u toj ligi za prvaka, pa će onda sigurno ko to osvoji prvo mjesto bit će najbolji, jel? Jer ne možete više, ono što kad prošle godine je bila Drina, bio je Velež da se niko ne uvrijedi, ekipe koje su već nakon određenog broja kola napusle. I jednostavno dolazite njima u goste, praktički imate sigurne bodove. Ovdje više to neće biti slučaj, tako da ekipa koja osvoji najviše bodova, odnosno kada bude najbolja u tim međusobnim ogledima, će osvojiti prvo mjesto i zasluženo će biti prva. Evo jednim dijelom ste odgovorili na moje prethodno pitanje, no koliko je ipak ta Liga za prvaka, Liga za ostanak, odnosno Liga 12 utjecala na boljitak BH nogometa cijeli? Pa na boljitak je utjecala iz razloga što je zanimljivija. Što je zanimljivija, neizvjesnija, ima malo više klubova koji jel, ulažu da ostanu, ipak je to samo 12 klubova, međutim da je došlo do nekog velikog pomaka u kvaliteti nije. Mislim, logično je bilo da ne možemo odmah, danas je ovako, sutra smo smanjili ligu da bude još bolje, da bude baš onako ekstremno bolje. Mislim da će naredna sezona tek pokazati da je kvaliteta, odnosno da je došla do izražaja u svim tim klubovima i da ćemo naredne sezone gledati još bolje nogomet. Ove sezone se moramo zadovoljiti jer neizvjesnosti kako u borbi za prvaka, tako dole u borbi za opstanak. Evo, rekli ste da je Zrinjski najveći favorit za osvajanje naslova prvaka Bosne i Hercegovine. Došlo je do promjene na klupi Zrinjskog. Gospodina Vinka Marinovića zamijenio je novi trener Ivica Barbarić. Koliko to može utjecati na igrača Zrinjskog pozitivno, odnosno možda i negativno u nekim dijelovima? Pa sigurno te smjene trenera donose ili pozitivno ili negativno. Uglavnom smo mi ovdje svjedoci 90-95% slučajeva da su smjene trenera kada ekipa ne ide dobro. Ovdje je nonsens zato što je Zrinjski bio prvi, jednostavno aktivni su prvaci, što je došlo do razloga, normalno to znaju ljudi u Zrinjskom, zna kolega Marinović, međutim Ivica Vrberić u ovom trenutku sigurno idealno rješenje za Zrinjski. Ja se nadam da će on nastaviti na ovome putu gdje je stao gospodin Marinović, praktički da se osvoji nova titula prvaka, kažem, a kako će biti, treba vidjeti, niko ništa ne može garantirati u nogometu, tako da vam dođe Guardiola i Mourinho ne može garantirati će Zrinjski biti prvak. Evo 12 ekipa u prvoj Ligi Bosne i Hercegovine, vi ste na početku bili na klupi ekipe Širokobrijega, sada ste na klupi ekipe Viteza, dosta promjena trenera, nekako su treneri uglavnom na udaru kada su rezultati nešto loši, samo je, mislim, gospodin Starčević na klupi Krupe od prvog do sada 19. kola. Pa jeste, ja sam onaj i vodio Široki u tim kvalifikacijama za Ligu Evrope i od tog nesretnog ispadanja od Malteža, onda sam podnio ostavku. A ja baš na svojoj koži baš ne znam kako je to kad se mijenjaju ti treneri. Praktički sam 4 godine bio u Širokom, jel, s jednom kratkom pauzom od 3-4 mjeseca. Ovdje jednostavno, čim ne ide dobro, lakše je smijeniti trenera nego promijeniti ekipu. Međutim, definitivno nije problem samo onaj, u trenerima, nego jednostavno ljudi koji vode klubove trebaju vidjeti da nađu osobu koja odgovara njihovim vizijama, koje vjeruju da jednostavno da ne bude 2, 3, 4 loša rezultata, ne da smijenite trenera. Tako da mislim da treba dobro razmisliti, naravno na kraju vijeku imate opciju da smijenite trenera i dovedete čovjeka za koga mislite da će to bolje raditi. Evo, vi ste na klupi ekipe Viteza ostvarili 2 pobjede, 2 neodlučna rezultata, 3 poraza. Zanimljivo da ste obje pobjede ostvarili na gostovanjima kod ekipa Metalegija i Mladosti. Čini se da Vitez pod vašim vodstvom bolje igra na gostovanju. Pa dobro, ja sam došao u Viteze gdje smo mi praktički imali na domaćem terenu. Dosta teške utakmice, tako. To je ekipa Širokog, Zrinjskog, Željezničara. Izuzetno loša i Sloboda. I Sloboda, to su sve ekipe koje su
u samom vrhu nogometa Bosne i Hercegovine koji su kvalitetniji od Viteza, nećemo se tu ulagati. To je takva situacija i definitivno nisam ja to mogao ništa spektakularno promijeniti, ali ono što mene zadovoljava i gdje vidim napredak i optimizam je definitivno igra, pogotovo u našoj zadnjoj utakmici protiv Zrinskog, gdje smo praktički igrali Al Pari sa najboljom ekipom u Bosni i Hercegovini, gdje smo vidjeli da se možemo čak i nadigravati s njima. Kolo prije toga objeljeni protiv Radnika koji je drugi mjesec bio. Osvojili smo bod, igrali smo dobro, jednostavno osjeti se i napredak igrački, kažem, bodovno mi možemo biti zadovoljni, ali definitivno smo iz tih utakmica mogli malo izići bogatiji za taj bodovni saldo. Ne bi mi nešto sebi napravili veliku uslugu da smo uzeli bod Zrinskim, vjerojatno bi napravili uslugu Sarajevu ili Željezničaru i oštetili bi Zrinski, ali kažem, igrali smo pošteno. Po meni i dan danas mogu reći da smo možda nesretno izgubili tu utakmicu, ali kažem, zalog za optimizam za dalje je da ima kvalitetne igrače koji mogu napredovati i da mi možemo samo biti bolji. A kad vi igrate dobro, onda sigurno će doći rezultati. Evo, moramo spomenuti vaš bivši klub, ekipu Širokog Brijega koja se bori za nastup u Ligi za prvaka. Tu je konkurent ekipa Slobode. Vidite li Širokobriježane među šest najboljih ekipa? Pa imaju zaostatak 3 bode za Slobodnom, praktički plus jedan još. Možda Sloboda bolje u međusobnom susretu, znači Sloboda na 2 utakmice mora kiksat, ono, da izgubi bodove, da Široki sve pobjede, da i prođe, bit će teško, definitivno, međutim, ja želim stvarno da se plasiraju u ligu za prvaka, ali nije ovo slučajno na Širokom Brijegu, definitivno kriza upravljačkog, jeli, i uprave kluba i bez predsjednika, evo sad će skupština kluba biti, kako će biti, šta će biti dalje, jednostavno ne možete dovesti igrača kojeg želite. Tako je bilo ljetos kad su napustili najbolji igrači Široki Brijeg, nisu dobili adekvatne zamjene i jednostavno pad je bio neminovan. Tako da nije nikakvo iznenađenje, ali ja se nadam da će Široki u ovom drugom dijelu ova 4 kola uspjeti plasirati se u ligu za prvaka i naravno da će dogurati u kupu što dalje da se pokušaju ponovno plasirati u Europu. Evo, vratimo se ponovno ekipi Viteza. Ekipa Viteza je nekako spoj mladosti i iskustva, dosta tu iskusnih igrača poput Muminovića, Jeftića, Sadikovića, no ima tu i mladih talentiranih igrača poput Tonija Livančića, imali i tu još igrača koji bi mogli kroz par godina isplivati i biti okosnica ove momčadi? Pa sigurno da mogu, međutim, znate kako je to kad ste onako, ajde, ne možemo reći da je mali klub, ali sigurno manji klub odnosno na ove klubove što ste naveli što se bore za prvaka i bilo koji vaš igrač koji igra dobro, automatski je na radaru tih većih klubova i satisfakcija ljudima u Vitezu, odnosno i tim mladim igračima da igraju u Zrinskom, u Željezničaru, Sarajevo, Širokom Brijegu. Tako da imamo Livančića koji je stvarno jedan izuzetno kvalitetan mladi igrač koji može dosta napredovati. Ima tu još mladih igrača, tu je stoper Vrhovac, ima desni bočni Stanić koji također mogu napraviti onako zavidnu karijeru. Međutim, evo sami ste rekli spoj mladosti i iskustva. Ja bih rekao imamo dosta igrača u onim najboljim igračkim godinama. Barišić, Zedić, to su stvarno izvaredni igrači. Rašić koji je također jedan odličan igrač. I to je neugodni Đerić u napadu. Đerić jeste vrlo, vrlo hitar, neugodan. Kažemo da bi iskusni igrači, tu su Jeftić, Kokot, Sadiković. Imamo jednog izvarednog vratara, doduše koji nije naš, koji je na posudbi. Onaj Samuel koji je posuđen igrač Rijeke. Kakav je njegov sad trenutno status? Ide pa on je posuđen igrač Rijeke, kod nas je do 6. mjeseca. Spominje se neki turski klub. Pa spominje se turski klub, sad Rijeka jeli, komunicira sa njima, oni imaju pravo, polažu na njega, oni ako ga uspiju realizirati taj transfer, sigurno će biti koristi za Vitez, onda ćemo mi trebati novog vratara, a ako ne, on ostaje sigurno s nama do ljeta i kaže, ne, on je izuzetno mlad vratar, ali definitivno ja odavno nisam vidio boljeg i kvalitetnijeg vratara, nisam čak ni radio sa njim, da iskra bude. Da, evo, 25. veljače starta drugi dio sezone u Premier Ligi Bosni i Hercegovine, odmah veoma teška utakmica, gostovanje kod Sarajeva na košu. Pa teška utakmica kako za nas, tako za Sarajevo još teža. Zašto? Zato što Sarajevo je bilo, rekao sam već, po mene možda u najboljoj formi u završetku prvenstva, sve vezali 4-5 zaredom pobjeda, taj niz je prekinut pauzom, prvo kolo, 3 mjeseca bez prvenstvene utakmice, on ima imperativ da pobjede. A vi dobro igrate na gostovanju. Mi smo totalno opterećeni, jednostavno ja sam gledao da ćemo igrače biti zdravi, nemamo kartoniranih igrača, Sarajevo ima problema, imaju Balić i Mihović, 2 štopera, imaju kartone, ne mogu igrati protiv nas, tako da iskoristit ćemo i ovaj period da njihove te neke pripremne utakmice pogledamo, da se pripremimo dobro, ja sam uvjeren da mi možemo odigrati dobru utakmicu i da možemo napraviti dobar rezultat. Kažem, definitivno će biti po meni puno teža utakmica za Sarajevo nego za nas. Evo, možda za kraj razgovora poruka svim navijačima, Viteza, svima koji prate
nogomet u Vitezu? Pa ja sam, prvo ću reći da sam izuzetno ugodno iznenađen kako ljudi jednostavno razumiju nogomet u Vitezu. Tako da, ne mogu reći da sam se šokirao, ali u jednu ruku i ja sam, pogotovo ta prva utakmica pred Molestu i Kaknju, gdje je praktički bilo više navijača Viteza, normalnih ljudi, ne klasične navijačke skupine, nego normalnih ljudi koji su došli, da, simpatizera koji su došli da gledaju utakmicu, isto je tako bilo u Travniku protiv Metalega i na svim našim domaćim utakmicama. Jednostavno, ljudi gore cijene dobar potez, dobru igru, borbenost, tako da i kad ne napravite dobar rezultat, onda vas oni nagrade i aplauzom. Tako je bilo zadnje kolo protiv Zrinskog, izgubili smo 1-0, momcima niko nije ništa rekao, tako da ja jednostavno ne izražavam zadovoljstvo što su oni takvi. Pozivam ih da u drugom dijelu još više bodre Vitez, da ga prate, a mi ćemo se odužiti dobrim igrama i naravno Borovom na terenu. Ja se nadam da ćemo što prije ono osigurati, što se kaže, taj neki miran završetak sezona. Postoje možda nekih naznaka da Vitez kroz par godina možda krene prema vrhu pehanom? Pa gledajte, ja se iskreno nadam da može, zato što ljudi koji vode klub su entuzijasti koji vole to i međutim i njima treba pomoć i općine i načelnika. Oni su bili sad na sastanku i definitivno ova sezona će biti vrlo, vrlo bitna za Vite, zato što naredne sezone morate imati reflektore, morate imati natkrvenu tribinu, to ljudi iz kluba sami ne mogu napraviti. Gore ima dosta i poduzetnika, jednostavno ljudi vole raditi i vole Vitez, vole nogomet, tako da se ja nadam da oni uz određen kvalitetni rad, kako ljudi u klubu, tako trenera, odnosno igrača na terenu, mogu napraviti da Vitez bude ne samo stabilan premijer ligaš, nego jednostavno da možda onako digne malo ljestvicu više. Možda da igra evropska natjecanja. Pa ja se nadam stvarno, jer ne treba puno. Ima gore, to je bazen gdje ima dosta, dosta kvalitetnih igrača, jednostavno ne trebate robovati nekim imenima u tim manjim klubovima, odnosno klubovima oko Viteza. Ima stvarno dosta igrača koji mogu pomoći i svak želi doći da igra u Vitez. Ne možete igrati u Zrinskom, u Sarajevu. Svak želi doći u normalnu jednu sredinu i tu, vjerujte, ima dosta dobrih igrača. Kažem, atmosfera je izuzetno dobra i kad se to sve posloži, onda zašto da ne? Zašto da ne? Kako je radnik napravio jednu lijepu priču? Zašto sutra ne bi to mogao biti Vitez? Gospodine Musa, hvala vam što ste bili gosti Internet televizije Prvi TV. Želim vam puno uspjeha sa Vitezom i da ostvarite sve zacrtane ciljeve. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, vam hvala na pozornosti i lijep pozdrav.